Općina Gračanica je sa GAP-om potpisala protokole u okviru projekta upravne odgovornosti na realizaciji tri aktivnosti i to provođenje strategije politika mladih, provođenje zakona o ravnopravnosti spolova i uspostavi trezora. Kako je rok za uspostavu trezora u općinama početak naredne godine, u Gračanici se paralelno na općinskom vijeću usvajaju potrebne odluke i radi na edukaciji budućih budžetskih korisnika. Donijeli smo odgovarajuće odluke o kretanju postupak uspostave trezora i zato ga smo na vijeću donijeli odluku o uspostavi budžetskih korisnika. Najvažnije pitanje kad u pitanju trezor, ko može biti korisnik budžetski, ko ne može, i prema kriterijima koje smo utvrdili odluci, budžetski korisnik može biti onaj čiji je osnivač, dakle općina, zatim ako je djelatnost po statutu pripada nadležnosti općine, dalje ako koristi isti kontni plan i normalno ako se pretežno finansira iz budžeta. Mi smo dakle održali nekoliko sastanaka, utvrdili akcioni plan. Prema tom planu se odvije određene aktivnosti, vrše se edukacije uposleni. Držali smo sastanke sa budućim korisnicima budžeta i po planu mi moramo završiti sve te aktivnosti do 1. januara, uraditi budžet kako to zahtjeva trezor i preći na trezorsko poslovanje. Zašto trezor u općini? Prvo, to je zakonska obaveza, a drugo, na taj način transparentnije trošimo sredstva i odgovaramo za prikupljanje svih javnih prihoda. Ko bi mogao biti budžetski korisnik u skladu sa kriterijima koje smo utvrdili? Dakle, pretpostavljamo, a ovih dana ćemo tačno utvrditi, da je to općinsko vijeće, da je to jedinstveni općinski organ uprave sa službama, da su to javne ustanove koje se pretežno finansiraju iz budžeta, to je Bosansko-kulturni centar, Centar za socijalni rad, dječje obdanište, to su mjesne zajednice, sve. Ono što sam rekao, ko ne može biti budžetski korisnik, jasno je da ne mogu biti javna preduzeća jer on koristi drugi kontni plan, ne mogu biti političke stranke itd. Dakle, mi smo zaista u jednoj podmakloj fazi i očekujemo da ćemo, evo, spram ovih rokova koji smo rekli, završiti poslove, prijeći na trezorsko poslovanje. Pored toga što je trezor zakonska obaveza i za općine, on će omogućiti daleko transparentniji način utroška budžetskih novaca i punu odgovornost u prikupljanju svih javnih prihoda. U toku je izrada pravilnika o organizaciji službe za financije sa posebnom jedinicom za trezor.